Dobar dan, lijep pozdrav. Ova ovdje vježba predano je prijehodna vježba, odnosno prijehodnog video zapisa svjetska veza otpornika, pa ću praktično sve instrumente iskoristiti za sljedeću vježbu laboratorijsku iz električnih mjerenja. Paralelna veza otpornika, isti ćemo ovaj otpornik uzeti, iste vatmetre, praktično sve, samo što ću i sada spojiti paralelno, pa ćemo vidjeti šta će tu da bude, odnosno koji rezultati. Ovdje ćemo sad provjeriti naravno opet prvi Kirchhoffov zakon i to je to. Znači evo, razmjestio sam ove otpornike, prvi, drugi, treći, otprilike kako će to izgledati, 3 vatmetra, 3 ampermetra, ukupni ampermetar, ukupni volt, odnosno samo jedan napon i ukupni vatmetar digitalni. Sad ću naći paralelnu vezu, evo nacrtat ću otprilike kako to izgleda, nije otprilike, točno, ampermetar A1, vatmetar B1 i otpornik R1. I sada to sve, znači isto, ampermetar A2, vatmetar V2, otpornik R2 i ampermetar A3, vatmetar V3 i otpornik R3. Znači, osobina paralelne veze još jednom da na svaki trošl, odnosno konkretno svaki otpornik dolazi isti napon, a snaga će se sabirati, znači vatmetri su na istom naponu također. Ovdje ću sada tu, vidite, znači ovdje imamo čvor, ovdje nam ide ampermetar ukupni i recimo tu će biti vatmetar digitalni, ovdje na ovaj će doći napon izmjenično, a ovaj ide ovako, tako sam ostao, ovdje ćemo voltmetar, samo jedan, i to ću sada da spojim. Znači sada će nam se snaga, nisam završio, nisam naponske grane spojio, znači ide na napon, tome ovaj ide ovdje, a i ovaj treba da ide tu, evo ako ću ga nastaviti. Također i V2 će ići, znači ovi sve u istu tačku. Elektrodinamički vatmetri i sad ćemo da spojimo spajanje. Znači počnemo od početka, od vatmetra do vatmetar dolazi na napon, na krajnje, a sa unutrašnje idemo na voltmetar. Spojimo voltmetar, to sa voltmetra idemo na ampermetar, com, sa ampermetra idemo na čvor, uzet ćemo, evo ga, ampere, tu je ukupni ampermetar, ide nam na čvor, odnosno na 1 ampermetar, na com, i sa njega ide na sva 3 ampermetra. 1, na com, ćemo sve na com, bude lakše, i ovaj treći ide na com. Drugi vrijednost, odnosno drugačiji, ali isto dobar. Sa ampermetra nam idemo na vatmetar, odgovarajući,
svaki ćemo tako, sa ampermetra ide na wattmetar. Sa ampermetra ide na wattmetar. To je to. Sa wattmetra idemo na otpornik. Sa wattmetra na otpornik. Sa wattmetra na otpornik. I sa wattmetra na otpornik. To je to. Sa otpornika sve ćemo ih kratko spojiti. Može ovdje, može i ovdje. Ali ovaj je malo slabije, pa ćemo zamijeniti. Sad ćemo spojiti ove naponske svitke elektrodinamičkog wattmetra. Znači, svi idu u istu tačku praktično. I sada ta ista tačka ide na izvor, evo uzet ćemo odavde, što je svejedno. Na napon. Odnosno, voltmetar. Eto. I to bi bilo to. Spojena je vježba. Eto. Završena. Kod ove vježbe treba obratiti posebnu pažnju na jačinu dozvoljene struje kroz otpornike, što nije bilo slučaj kod serijske veze, jer su struje bila puno manje. Ovdje već nije tako, zavisi od napona, tako da ću krenuti od maksimalne struje. Znači, prvo mjerenje neće biti početno, nego krajnje, pa ću onda smanjivati. Znači, ovdje mi je kroz ovaj otpornik je 1 amper, kroz ovaj drugi 1,8 i kroz ovaj treći 1,8, a 2,5 je maksimalna, znači iću tu na tako 2,5 ili je to neku vrijednost, a ovdje mi je manje od 1, to je dobro, tako. 2,5 će biti, znači, struja i 2, tu sam ograničio. Ukupna struja je 5,08, ukupna snaga je 857 W, a napon je 167. Tako se da. Struja I1 je na 1,2 je, znači gledamo gornje je 2, 0,6, 0,60, 68, 0,68, evo gore i 3 je 1,59. Snaga P1 je na 240, sada je konstanta 10, to je znači 27, snaga je 270, ali ne P1 nego 270, P2 mi je isto na 240, 43, 430 i P1 je isto na 240, to je 15, 150. I sad ćemo smanjiti struju na
glavnu struju i 2, pošto nam je najviše smeta. 2. I sada je ukupna struja je 4,09. Ukupna snaga je 558. Ukupni napon, odnosno napon na kraju otpornika je 134. I sada struja I1 je 0,51, 202, 1,29, snaga je 101, P2 je 280, 28 puta P3 je 18 puta 10, 180. Idem smanjujemo još. Jednak bude ovako mjeri. Ukupna struja je 3,55. Ukupni napon je 115. Snaga 421. Struja I1 je 0,43. 1,76. I2, I3, 1,12. P1 je 7,5, 75. Ova je 21,5, 215. I I3 je 13, znači 130. Idemo sljedeće mjerenje sa strujom. Evo ga, 2. Ukupna struja 2,5. Ukupna snaga 208. Ukupni napon 80 volti. Struja je 0,21, 1,23, 0,78. Snaga je, znači, možemo smanjiti da bude malo bolje više čitati. Dobro. Smanjimo još. Znači, sada je konstanta 2, to je 18,5, to je 37, ova je 53, 106, ovo ne, 33,5, 67. I još jedno mjerenje, uzet ćemo da je struja, evo idemo na jedan, evo mogu se na 1,8. 1,8. Ukupna struja, ukupni napon je 55, snaga 106. Struja I1 je 0,20, isto 0,20, eto da kažemo, malo je 2,02, 0,5, 0,78, 0,55, ovdje je snaga 9,5, 19, 20, 6,5, 33,5 i ovdje je 16,5, 33, isto. 26, ovdje sam pogriješio, 26,5, snimate 26,5, nije 33, nego
53, a ovaj je tamo 33,5. Ovdje je 16,5, znači i još malo pola, 33. To je to, sad ćemo obratiti rezultate pa ćemo da vidimo je li to sve. Evo, sabrao sam ova očitanja pojedinačna i dobio da je u prvom mjerenju 850 W, u drugom mjerenju 560, u trećem 420 W, četvrtom 210 W i u petom 106 W. Znači, sad evo recimo ovaj 106, potpuno se poklapa, ovdje je 2 W razlike, ovdje je 1 W, ovdje je 2 W, ovdje je 7 W u ovom prvom mjerenju. Tu je malo najviše odstupanje, znači tu je opet je manje od 1%, dok je ovdje stvarno nešto zanimljivo, vrlo dobro tačno. Struja ukupna, kad se sabere, je u prvom mjerenju, evo da je ovdje napišem, znači ukupno 4,73 ampera, u drugom je, tamo smo imali 5,08, znači razlika je 0,35, opet vrlo mala razlika, u drugom mjerenju je 3,82, 4,09, u trećem 3,31, to je 0,44 razlika, 2,22, 0, znači 28 razlika, opet. I u petom posljednji 1,63 razlika, znači 0,17 ampera. I eto, ovdje bi sad mogla da se izračuna otpor i snaga ukupna množenjem. Stani sad.